Najprije vas pozdravljam, dobar dan. Ja bih krenula sa zahvalom gradonačelnici i njenim suradnicima, naravno i županu, ali danas smo ovdje u Petrinji, na ovom zaista sveobuhvatnom poslu obnove kulturno-povijesne cjeline grada putem Ministarstva kulture i medija, dakle mimo evropskih sredstava i mimo pravila koja su vrijedila za dijelove gradova koji nisu kulturna povijesna cjelina. Ovdje obnavljamo centar Petrinje, stavljamo ga u funkciju i stanovanja i poslovanja. Tri zgrade su već završene, sve su u visokoj fazi realizacije, zapravo samo na dva objekta imamo određene poteškoće. I evo, podsjetila bih, uvijek podsjećam da je bilo onih koji su zagovarali da se centar Petrinje sruši i da se ide graditi sve iz početka sa našim velikim angažmanom konzervatorskog odjela i svih stručnjaka. Pokazali smo da se kulturno-povijesne cjeline mogu obnoviti, da postanu sigurne, protupotresno obnovljene, ali istovremeno da se vrati taj duh grada zbog kojeg su Petrinju uvijek posjećivali, a posjećivali će sigurno i nakon ove obnove brojni posjetitelji. Tu je još i niz drugih javnih objekata, sakralnih objekata i arhiv koji će vrlo brzo, odnosno zgrada katastra, biti gotova. Tu je i galerija za koju tražimo izvor financiranja kako bismo je završili. I evo, zaista je zadovoljstvo svaki put kad dođemo vidjeti kako dobro napreduje obnova i koliko se toga radi. Ja moram reći da će do kraja godine gotovo sve zgrade javne namjene koje su financirane iz Fonda solidarnosti, a u nastavku iz Nacionalnog plana oporavka otpornosti, a koje zgrade obnavlja Sisačko-moslavačka županija kao krajnji korisnik, gotovo biti u cijelosti završene. Kako bismo to doista i postignuli, u idućih 10 dana Vlada Republike Hrvatske osigurat će još dodatna sredstva kako bismo te objekte doista mogli i pozavršavati. Kad govorimo o gradu Petrinji, onda ja mislim da pogled oko nas sa ovolikim brojem građevinskih radnika, strojeva, gradilišta dovoljno govori o intenzitetu obnove na području samog grada Petrinje, poglavito ovdje u samom centru Petrinje koji, kao što vidite, se iznimno kvalitetno i dobro obnavlja. Tu zahvaljujem i svojoj kolegici ministrici kulture koja je zajedno sa gradonačelnicom preuzela obnovu najužeg povijesne jezve ovoga grada kako bismo u jednom trenutku nadišli probleme koji su bili u obnovi privatne imovine. Da tada, prije 2 godine, nije se u taj postupak krenulo, danas uži centar Petrinje ne bi izgledao ovakav kakav jest. U tom smislu smo danas na sastanku još jednom prošli, utvrdili smo još određene probleme koje moramo realizirati u vremenima koja su pred nama, naći odgovarajuća rješenja kako bismo mogli doista u potpunosti obnoviti ovaj najuži centar Petrinje. Danas, kao što je već rekla gradonačelnica, obići ćemo i gradsku vijećnicu, zgradu katastra i državnog arhiva koje provodi Ministarstvo kulture, a onda nakon toga ćemo obići i višestamenu zgradu na Trgu narodnih učitelja i jednu završenu zamjensku obiteljsku kuću u ulici Matije Gubca. Ono što želim, evo, završno reći, da smo na području grada Petrinje u protekle 3,5 godine obnovili preko 3,5 tisuće zgrada ili kuća. Tada ovo govorim o privatnoj imovini, a da u ovom trenutku je u Petrinji otvoreno 350 gradilišta i bila se radi o izgradnji zamjenskih obiteljskih kuća, bila se radi o konstrukcijskoj obnovi obiteljskih kuća ili više stambenih zgrada, rekao sam da ćemo danas obići jednu od njih, i bila se radi o nekonstrukcijskoj obnovi. Zajedno sa gradom nastavljamo obnovu kuća koji nisu pojedinačno kulturno dobro, a koji se također nalaze u najužem dijelu same Petrinje. Moram reći da, evo, da izražavam naše zadovoljstvo dinamikom obnove. Ono što također želim istaknuti, kao što znate, mi smo pred Božić, prošlo, ako
Božića prošle godine svečano obilježili završetak radova na 8 višestambenih zgrada u Petrinji sa ukupno 128 stanova, a danas je ponovno, nakon što smo ukinuli, odnosno poništili nabavu za 8 novih višestambenih zgrada na području grada Petrinje, danas smo objavili, ja se nadam da će ovaj put ponude koje budu pristigle biti u okviru prihvatljivih cijena i da ćemo evo, tijekom krajem ljeta obilježiti izgradnju novih 8 višestambenih zgrada na području grada Petrinje. Evo, to je otprilike sukus onoga što je bilo jutros, a takvim načinom rada i dinamikom obnove ćemo nastaviti i do kraja dok ne obnovimo cjelokupan prostor petrinjskog potresa. Dakle, ako govorimo o ukupno uloženom iznosu sredstava na području zagrebačkog i petrinjskog potresa, sa današnjim danom otprilike 2 milijarde i 600 milijuna eura je uloženo, a vlada će na svojoj sjednici vjerojatno u idućih 10 dana, nastojimo to čim prije donijeti odluku na razini vlade, radi se o iznosu, okvirnom iznosu do 500 milijuna eura, koji će iznos biti osiguran državnom proračunu, dijelom u ovoj godini, a dijelom i u 2025. jedan manji dio u 2026. godini, kako bi se završila obnova zgrada javne namjene. Dakle, ovo vam govorim isključivo o onim projektima koji su započeli iz Fonda solidarnosti kroz konstrukcijsku obnovu i nastavljaju se kroz nacionalni plan oporavka, financiranje kroz nacionalni plan oporavka otpornosti. Kako smo ugovorili više projekata čiji financijski iznos prelazi alokaciju Fonda solidarnosti, a ta alokacija ukupno iznosi 1,3 milijarde eura, od toga 319 za petrinski potres, a 684 milijuna eura za zagrebački potres, nama će, s obzirom na veći broj projekata, s obzirom na veći obim radova, nedostajati sredstva okvirno 500 milijuna eura, kako bismo sve te projekte mogli pozavršavati. Dakle, to se govori o projektima koji su već u realizaciji. Prema tome, evo, to je nešto što ćemo morati dodatno osigurati iz državnog proračuna, a jasno sukladno našim projekcijama i u ovoj i u idućim godinama do završetka obnove ćemo trebati osigurati jasno sredstva iz državnog proračuna, no ona neće imati posebnu odluku vlade kao što će imati ova koja se odnose na dovršetak konstrukcijske i cjelovite obnove zgrada javne namjene. Rekli ste da ste uglavnom zadovoljni, ali da ima nekih problema, kojih, je li to i dalje nedostatak radnika ili pa rekao sam da nismo zadovoljni u cijelosti, prije svega iz razloga što ne možemo postignuti jednu dinamiku obnove koju bismo htjeli s obzirom na broj akata, broj rješenja obnovi koja tjedno, mjesečno, dnevno donosimo. I rekao sam vam da smo, primjerice, evo baš kad govorimo o gradu Petrinji, mi smo 17. lipnja poništili javnu nabavu za izgradnju 8 novih višestambenih zgrada u gradu Petrinji. Zašto? Zato što su nam ponude bile značajno iznad nabavnih cijena, iznad projektantskih cijena. Takve radove ne možemo prihvatiti i stoga umjesto da smo danas obilježili početak radova na tih 8 višestambenih zgrada, taj ćemo postupak prolongirati za najmanje 2,5 mjeseca. I zbog toga nismo zadovoljni. A nismo zadovoljni iz razloga što ili se događaju situacije, primjerice u Zagrebu smo raspisali natječaj za izgradnju novih zamjenskih obiteljskih kuća i nismo dobili niti jednu ponudu, a primjerice ovdje u Petrinji smo raspisali prije negdje početkom svibnja nabavu za 8 višestambenih zgrada, ponude koje su došle su bile takove da nismo mogli prihvatiti. I to je razlog zašto nismo zadovoljni, jer da smo dobili takve ponude koje su u okviru prihvatljivih cijena, bili bismo danas još jedan korak naprijed u samoj obnovi. To je razlog zašto ne mogu biti potpuno niti ja, niti svi moji suradnici, a ja se nadam niti župan, gradonačelnica, također zadovoljni, jer jednostavno je
preveliki obujam građevinskih radova u Hrvatskoj. Građevinska operativa je preangažirana i to je razlog zašto se i posljedica svega toga je činjenica da nam određene nabave, mi ih ne možemo ih prihvatiti, zbog toga ne možemo držati tempo obnove kojega bi htjeli. Danas smo radni dan započeli radnim sastankom sa potpredsjednikom Vlade i ministrom Brankom Bačićem, ministricom kulture i medija gospođom Ninom Obuljen Koržinek, županom Sisačko-moslavačke županije gospodinom Ivanom Celjakom i naravno sa njihovim suradnicima. Evo, zahvaljujem se na jako dobroj suradnji koju imamo tijekom cijelog ovog vremena obnove. Razgovarali smo o onom što je učinjeno do sada. Sa nekim zgradama smo zadovoljni što se tiče tempa obnove, naravno sa nekim drugima nismo. I u tom dijelu smo razgovarali zapravo o problemima koji su na određenim građevinama, koji su bilo od početka, od samog početka obnove, bilo da su se u međuvremenu pojavili, međutim, ono zbog čega mogu biti sretna zajedno sa svojim suradnicima je da svaki problem na koji naiđemo promptno rješavamo, odnosno pristupamo mu i iznalazimo u suradnji sa prvenstveno konzervatorskim odjelom koji je ovdje gotovo svakodnevno na terenu, ali naravno i sa ministarstvima, ministrima i njihovim suradnicima odmah rješavamo na terenu. Danas ćemo obići dio pojedinačno zaštićenih objekata koji su u nadležnosti Ministarstva kulture kao takvih, a koje smo s istim ministarstvom u suradnji preuzeli kao grad Petrinja. I u tom dijelu smo zadovoljni tempom obnove. Nekoliko zgrada je već završeno, a nekoliko ih je u ovim trenucima pri kraju i bit će kroz koji mjesec završeni. Govorimo o javnim zgradama i obići ćemo ih danas s veseljem izvijestiti ministre u kojoj su fazi. Jutro smo održali sastanak s potpredsjednikom Vlade, ministrom prostornog uređenja, graditeljstva, državne imovine, gospodinom Brankom Bačićem, njegovim suradnicima, s ministricom kulture i medija, gospođom Ninom Obuljen Koržinek i njenim suradnicima, uz domaćinstvo gradonačelnice Petrinje, gospođe Magdalene Komes. Razgovarali smo o tijeku obnove, dinamici obnove i privatnih kuća i višestambenih zgrada, zaštićenih spomenika kulture, o dinamici obnove objekata javne namjene koja je nadležnosti Sisačko-moslavačke županije. Stavili smo također naglasak na izgradnju 36 višestambenih zgrada koje je Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva, državne imovine gradi na području naše županije. To je snažan doprinos Vlade Republike Hrvatske demografskoj obnovi potresom pogođenog područja, jer ako se 50 vojnika koji se nalaze ovdje u Petrinji odluči živjeti u Petrinji nakon što zgrade budu izgrađene, to je snažan impuls demografskoj obnovi grada Petrinje. Što se tiče nadležnosti Sisačko-moslavačke županije, dinamika obnove je kontinuirano dobra, a na jesen očekujemo dovršetak obnove na još 12 objekata. Svjedoci smo kako je posljednjih dana nevrijeme prije svega u Slavoniji i na području Slavonije, na području Vukovarsko-srijemske županije upravo juče napravilo ogromnu štetu. Mi smo još ovaj tjedan, imat ćemo savjet za Slavoniju i Baranju, gdje ćemo do tada od župana i gradonačelnika i načelnika jedinica područne, odnosno lokalne samouprave imati informaciju o pričinjenoj šteti. Stožeri civilne zaštite će nam pripremiti određene podatke i kad budemo sagledali visinu štete, onda ćemo donijeti odluku. Kao što smo i prošle godine, sjećate se, prošle godine na području Vukovarsko-srijemske županije i Brodsko-posavske također, bilo je značajnih šteta gdje smo reagirali i na području grada Zagreba. Također je bilo šteta gdje smo se i kao resorno ministarstvo, a i vlada angažirali u pomoći našim sugrađanima ili jasno tvrtkama, javnim ustanovama na čijim objektima šteta počinjena. Tako ćemo i ove godine na jednak način najprije vidjeti razmjere štete, vidjeti kolika je ta šteta i onda zajedno sa jedinicama lokalne i područne samouprave naći odgovarajuća rješenja.